Lijep pozdrav. Od smrti malog Gabriela iz Metkovića prošlo je mjesec dana, no bura zbog odgovornosti i liječničkih propusta ne stišava se. Što točno stoji u nalazu stručnog nadzora? Tereti li Hrvatska liječnička komora pedijatricu Kaleb, koja je jedino točno prepoznala Gabrielovo zdravstveno stanje? Građani Metkovića daju potporu liječnici i traže neovisne stručnjake koji će utvrditi odgovornosti i propuste u liječenju. Prozivaju politiku jer nije osigurala odgovarajuću medicinsku opremu u domu zdravlja. Gosti večerašnjeg Otvorenog su dr. Krešimir Luetić, vršitelj dužnosti predsjednika Hrvatske liječničke komore, Antonio Volarević, odvjetnik pedijatrice Ksenije Kaleb, dr. Dražen Jurković, direktor Udruge poslodavaca u zdravstvu Hrvatske, Jasna Karačić, predsjednica Hrvatske udruge za promicanje prava pacijenata, primarius Ines Balint, koordinacija liječnika Hrvatske obiteljske medicine. Dobro večer. Prvi put nakon Gabrielove smrti za HRT je progovorio njegov otac. Uvodnu priču pripremila je Maja Kubik. Osjećam se tužno i žalostno nakon ovog događaja. Ne daj Bože nikome da se ovo dogodi. A dogodilo se prije mjesec dana. Ono najgore. U domu u obitelji Bebić svijeća za malog Gabriela. Devetogodišnji Gabriel više je puta tijekom tog kobnog vikenda u prosincu prošle godine dolazio u dom zdravlja i Zavod za hitnu pomoć u Metkoviću. Reakcija zdravstvenih djelatnika nije bila primjerena. Nije napravljen nalaz krvi, ni RTG pluća. A onda je stigao ponedjeljak. Gabriela prima doktorica Kaleb. Doktorica je povirila, vidjela mene, Mišo, šta je, ja kajem, daj pomozi, vozio je, ma kajem, on sto povi, sinoć, ovi jutro, ja kajem, malo me nije dobro. I kad smo ušli, ona kaže, ajde uđite, ovim je rekla drugim, sačekajte, molim vas i to. Već mali, znači, padale moć, ovaj meni spavao ovako na onoj stolici, kunj koja ga ono drmo, koja se ja znao, mislio sam, pošto nije spavao, da mu se spava ili nešto. I kad je ušao unutra, doktorica mu je pogledala prste i ovako noge, to je već bilo plavi prsti i noge i tako dalje. I onda je ona rekla, slušalica, Bože moj, šta je ovo, kaže, kao ništa se neče, ja sam to možda krivo shvatio oko kako grmi, ali nije se ubitno slušao, ali sam to čulo i to je bio vjerojatno njoj alarm šta se događa. Gabriel je helikopterom prevezen u KBC Split. Umro je sljedeće jutro od sepse. Krenulo se u inspekciju. Nalaz liječničke komore pokazao je da se za stručni propust uz dvije zaposlenice doma zdravlja tereti i liječnica Ksenija Kaleb. Pa tako stoji da djetetu nije dala infuziju, antibiotik širokog spektra, masku za disanje, da nije provela postupak intubacije, te joj se zamjera što do dolaska hitne helikopterske službe nije ostala uz dijete. Izrazito je uznemirujuće čitati u tom nalazu da se upravo ona liječnica koja je jedina reagirala, koja je poduzela ono što je razumno i jedino mogla poduzeti u datom trenutku, najviše tereti. Dok su neki drugi koji su sudjelovali u prethodnom procesu, prema njima se puno blaže zapravo nastupa. Stručno mišljenje komisije nije niti presuda, niti optužnica, niti sadrži u sebi stupnjevanje nečije krivnje. Ono je samo stručno mišljenje o stručnom radu nadziranih liječnika. U Metkoviću u znak potpore liječnici Kaleb prosvjed, a ona sama kaže: ja sam liječnik, u medicini sam i najviše volim medicinu od svega. Obitelj mi je na drugom mjestu, medicina na prvom. Ovo je strašna uvreda, a ja samo tražim da pravda na kraju pobjedi. Hvala vam na podršci. Hvala vam puno. Podršku je došlo dati 400-tinjak stanovnika Metkovića. Mislim da ona je jako dobra liječnica i smatram isto tako da je sva krivnja, ajmo reći, doslovno svaljena na nekoga ko je pružio tom djetetu pomoć. Ovo definitivno je lovna vještica. I Gabrielov otac misli slično. Smatram da doktorica Kaleb nije ništa kriva. Znači da je ispravno postupila, jer dok su ovi drugi gledali i tako dalje, kako od njih niko nije ništa ustanovio, to meni nije jasno. Niti će nikad biti jasno. Ministar zdravstva pak spušta tenzije.
U medicini je teško, je onaj ko radi, zna da se događaju i komplikacije i problemi. Treba sagledati sve detalje, utoliko ne treba ishitreno ići sa osudama, a posebice ne na jednu osobu. Jer ova je priča još jednom pokazala svu nemoć hrvatskog zdravstvenog sustava. U Metkoviću ne odustaju. Traže da se osigura liječnička skrb svih 7 dana u tjednu. Da hitno, zajedno nađu rješenje i pozivamo ih na odgovornost. Da ovu situaciju naslonjenu na zdravstveni sustav shvate ozbiljno i odgovorno. A roditelji malenog Gabriela traže samo jedno. Mora se otkriti istina radi moga pokojnjega maloga i da se ne bi desilo nekome drugome što se je meni desilo i moje obitelji, da nas je zavijela u crno do kraja. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog smo vam postavili pitanje. Je li u slučaju smrti malog Gabriela iz Metkovića zakazao zdravstveni sustav ili je riječ samo o osobnoj odgovornosti zdravstvenih djelatnika? Gospodine Luetiću, ljuti ste zato što je stručni nalaz Povjerenstva liječničke komore izašao u javnost. Zašto? Pa dozvolite da nakon ovog potresnog priloga još jednom u ime komore, ali prvenstveno u svoje osobno ime kao čovjek i kao roditelj, izrazim najdublju sućut obitelji pokojnog Gabriela. Zaprepašteni smo što je nalaz stručne komisije, stručno mišljenje izašlo u javnost. Ono sadrži ne samo iskaze liječnika koji su nadzirani, nego kompletnu medicinsku dokumentaciju. Dakle, medicinska dokumentacija pokojnog Gabriela izašla u javnost. To sigurno nije došlo od komore. Mi smo doista začuđeni, zaprepašteni i zgroženi što je to pušteno u javnost. Gospođo Karačić, vidite li vi problem u tome što je ovaj stručni nalaz izašao u javnost? Naime, mogu se čuti komentari da javnost mora biti transparentno i do kraja informirana o svemu što se događalo u tom nizu grešaka koje su se događale u Domu zdravlja i u hitnoj pomoći u Metkoviću. Naravno. Najprije ću reći da sam obukla crno boju sućuti kao izraz jedne tragične i dramatične situacije koja se dogodila ne samo za malog Gabriela, nego i za sve one koji su na sličan način završili, a nije se utvrdila odgovornost. Ono što mora biti transparentno, mora biti transparentan način na koji je nešto rađeno i da se ne stavlja jedna osoba u vatru naspram drugih, a da se nisu utvrdile sve točne činjenice koje su se morale utvrditi. Tako da to definitivno je pitanje koje nije smjelo izaći vani na ovakav način i mora snositi posljedice i samo ovo što se dogodilo. Doktorice Balint, doktore Jurkoviću, je li ovaj nalaz trebao ostati zapravo nedostupan? Može li objava ovog nalaza na bilo koji način utjecati u daljnjem procesu utvrđivanja konačne odgovornosti? Evo, gospođo Balint, vi prva. Ali je to vrlo teško reći da li može utjecati. Ja isto u svoje osobno ime prvo izražavam sućut obitelji maloga Gabriela. Ovo je jedna situacija koja nas je sve izuzetno potresla i kao građane, a i nas kao liječnike profesionalce. Ono što bi rekla da mi samo svjedočimo da, ovaj, da se sustav urušava i da je ovo sve posljedica jednog urušavanja sustava koja desetljećima i godinama se događa. Nažalost, dolazi do jedne kadrovske devastacije što uvelike povećava preopterećenost u svakodnevnom radu svih zdravstvenih profesionalaca, medicinskih sestara i liječnika. I zbog toga u takvoj preopterećenosti se rizik za ovakvu stručnu grešku, koja nažalost kobno završava vrlo često, se povećava. I ovaj sustav mora učiniti sve da se to zaustavi. Ovaj sustav mora još nešto napraviti. Godinama ne donosi vremenske i kadrovske normative na primarnoj i sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti. To naši građani moraju znati što znači ti vremenski kadrovski normativi. Tko, što, gdje, kada, koliko, kako radi, s kojom opremom, s kojim stručnim smjernicama. Stručne smjernice su baza našega rada. Stručne smjernice su ono što u krajnjoj liniji se gleda u stručnom nadzoru ukoliko se desi ovakva greška. Još ćemo tijekom emisije govoriti o tome. Naime, vi ste vrlo česta gošća Hrvatske televizije i uvijek upozoravate na to, ali čini se da pomaka nikako nema. Analizirat ćemo to tijekom emisije. Doktore Jurkoviću, izvolite. Da, ovo je uistinu jedan tragičan događaj i uistinu i moram ja izraziti duboko žaljenje i sućut obitelji. Ali, nažalost, medicina vam je takva. Medicina je odgovorna
i ponekad se događaju i ovakovi neželjeni ishodi. Što se tiče samog nalaza Hrvatske liječničke komore, da li on trebao izići u javnost ili nije trebao izići u javnost, ja u tome uistinu ne bi davao svoj sud i u kojoj fazi je on trebao, ako je trebao izaći u javnost. No, međutim, postavlja se tu ključno pitanje da li je sam postupak adekvatan i da li su ti ljudi koji su bili sasvim sigurno stručni i sasvim sigurno za taj povjerenstvo je sastavljeno od vrhunskih stručnjaka. Dakle, da li su imali dovoljno vremena, da li su mogli sagledati sve okolnosti, da li su imali sve informacije i tako dalje. Dok god nemate potpunu informaciju, ja mislim da nalaz taj ne bi trebao izlaziti u javnost. Što za vas kao odvjetnika znači objava ovoga nalaza? Znate li ko je dao taj nalaz u javnost? Dozvolit ćete mi najprije da izrazim duboku sućut obitelji preminulog Gabriela u ime doktorice Ksenije Kaleb kao i svoje vlastito ime. Također molim vas lijepo da mi dozvolite da izrazim duboko poštovanje i zahvalnost za rad svim liječnicima, medicinskim sestrama i zdravstvenim djelatnicima u Hrvatskoj koji časno i vrijedno obavljaju svoj posao. Žao mi je što gospodin Luetić ne zna da po zakonu o državnoj upravi je rad Hrvatske liječničke komore javan i da se jedino zakonom može proglasiti da je njihov nalaz tajan. Nažalost, u ovom slučaju ili na sreću, tako što nije proglašeno uopće. Ako ali bi taj, to je riječ ipak objavi medicinske dokumentacije, dozvolite samo da kažem. Ako bi taj nalaz bio tajan, ako je on bio tajan, onda su tajni i njegovi rezultati. Međutim, upravo je Hrvatska liječnička komora prva objavila, požurila objaviti rezultate gdje su napisali 3 liječnice su stručno pogriješile. Prvi medij koji je objavio podatke iz tog nalaza jesu jedne dnevne novine. I oni se pozivaju na pouzdani izvor. A pouzdani izvor jedino može biti Hrvatska liječnička komora koja je po zakonu o liječništvu u roku od 15 dana dužna taj nalaz dostaviti jedino Ministarstvu zdravstva i nigdje više. Kako je to izašlo od njih, ja to ne znam. I pazite što su te dnevne novine objavile. Pogledajte, Hrvatska liječnička komora. Krive su 3 liječnice. Nije to napisala Hrvatska liječnička komora, ali na temelju njihove objave na njihovim stranicama, kao i na temelju objave na Facebooku koju ste požurili i obrisati, je javnost i mediji su počeli ovako razmišljati. Krive su. Mogu li reagirati? Još jednu stvar. Gospodin Luetić kaže da je to samo stručno mišljenje. To nije samo stručno mišljenje. U obavljanju javnih ovlasti Hrvatska liječnička komora provodi svojevrsni upravni postupak nad liječnicima koji imaju određena prava. Oni su građani ove države, oni su građani Europske unije. Znate što? Taj postupak koji oni provode po njihovom pravilniku se provodi u jednom danu, izvanredni postupak. Jel? Taj liječnik, odnosno konkretno u ovom slučaju, ovo je jako važno, dozvolite, liječnica Kaleb na dan provođenja nadzora od Hrvatske liječničke komore dobila je od ove komisije upitnik i papir na koji treba napisati svoje izvješće. Znate li koliko je djece, koliko je majki sa djecom prošlo kroz njezinu ordinaciju dok je vršen taj izvanredni nadzor nad njom od strane liječničke komore? 63 majke sa 63 djeteta koja su bila febrilna sa gripom jer je iz Metkovića krenula ove godine epidemija gripe, jasno, koliko sam ja upoznat. U tim okolnostima Ksenija Kale popunjava te njihove upitnike i to je ovo što gospodin govori dokazi. Ma kakvi su vam to dokazi? To je prijeki postupak, razumijete? I oni na temelju takvog stručnog mišljenja daju to na odluku svom tijelu da se ide na časni sud. Ja o medicini ne znam ništa. O demagogiji još ima manje, za to je zadužen gospodin Luetić. Evo, dopustite da gospodin Luetić odgovori, pa ćemo i dalje nastaviti analizirati. Slobodno. Znači, prvo moram reći da jedina osoba koja u medijima, koja u javnosti iznosi neistine da se pedijatricu iz Metkovića najviše tereti u stručnom mišljenju je upravo njezin odvjetnik. Zašto to čini? Vjerojatno on zna. Smatram i moje mišljenje da time našoj članici nanosi štetu. Ono što moram pojasniti dodatno. Hrvatska liječnička komora je pravna osoba sa javnim ovlastima. Jedna od tih javnih ovlasti je stručni nadzor nad radom liječnika. Temeljem spoznaje od ovom tragičnom događaju, odmah smo bez odgode uputili stručno povjerenstvo, komisiju sastavljenu od stručnjaka da izvrši nadzor nad liječnicima koji su sudjelovali u zbrinjavanju preminulog dječaka. Nadzor je proveden po pravilima i stručno mišljenje je donešeno. Ni jednu informaciju iz stručnog mišljenja
a kamoli ime ili nešto što bi dalo naznaku o kome se radi, mi nismo iznijeli u javnost. Ovo što iznosi gospodin odvjetnik, da smo iznijeli u javnost, je netočno. Rezultat nalaza. Samo sekundu, vi ste imali svoje vrijeme. Tekst koji pokazuje u novinama je tekst koji pišu novinari. Naslov je urednički. Dakle, komora nije izašla sa ovakvom. Komora ni u jednom trenutku nije komunicirala krivnju niti jednog nadzornog vijeća. Da, vi hoćete kazati ja zapravo da... Ja samo jednu stvar moram reći, jednu rečenicu. U tom mišljenju je niz medicinskih podataka koji su po više zakona zaštićeni. Dakle, onaj ko tvrdi da to može biti javni dokument, taj prvo mora dobiti mišljenje od svih nadležnih relevantnih institucija. Komora je zatražila mišljenje i od Ministarstva zdravstva, od DORH-a, od pravobranitelja za djecu, od povjerenika za informiranje, od niz institucija... A to vi morate znati, ne trebate tražiti mišljenje. Da vidimo o čemu se tu radi. Vi potpisujete, znači, vi ste potpisali taj pravilnik. Onaj ko iznosi, a pogotovo onaj ko komentira podatke iz stručnog mišljenja i medijske dokumentacije, mora biti odgovoran za javno istupanje, kako gospodin odvjetnik, tako i svi koji to komentira. To vi morate znati kao komora, isto kao što sam ja znala da ne smijem iznositi podatke o korupciji, nego sam ih proslijedila. Ja to znam i to je moja dužnost. Tako ste vi morali znati ovo. A mi to znamo i zato nismo iznosili. Ali pitali ste javno, ste pitali što ćete s tim, kao da ne znate što će s tim. Da potvrdimo javnosti, a u konačnici i vama koji ste rekli da bi to trebalo biti transparentno. Vi ste izjavili u medijima da to treba biti transparentno. Skriva, vidimo da donosi obavljanje liječničkog zvanja sa svrhom praćenja načina ostvarivanja prava pacijenata. Iz toga vidimo da se nikad nisu angažirali stručnjaci iz područja prava pacijenata i da se nikad nije uložilo mišljenje ni u ovome slučaju iskaza roditelja, odnosno mišljenje pacijenta što se dogodilo. I to su ukazali građani Metkovića iz inicijative koji su tražili svoja prava građani Metkovića roditelji. U EU to se ne rješava tako. Sad ću vam dati točan primjer. Dolazila sam tijekom prošle godine u Padovu na seminare, na radionice, educirala sam se o tome kako se postupa, kojim situacijama. Došla sam i na odjel kod doktorice Nele Srčan koja mi je pokazivala na koji način funkcioniraju stvari. Zatim sam gledala i promatrala i posebno me dojmila jedna činjenica koja je bila, zašto to spominjem, zato što je važna reakcija isto tako komore na korupciju koja nije bila na ovakav način gdje je trebala biti. Jer je u Padovi tako snimljen jedan slučaj od novinarke ulozi pacijentice sa jednim poznatim profesorom vezano za korupciju. Znate što se dogodilo? Isti dan je dobio otkaz. Dobije osudu, komore je reagirali i naravno da će ga sada, optužnica će ga dokraćiti. To je poruka javnosti koja se mora poslati. Gospodine Volareviću, vi tvrdite da ovaj stručni nalaz niti je zakonit, niti je stručan, niti je pošten. Zašto tako mislite? Zato što u tom nalazu prije svega nedostaje 25 minuta gdje je Gabriel bio dok je došao Kseniji Kaleb. Gospodin Lujetić jako dobro zna da to u nalazu ne piše. Njemu odgovara da sljedećih 25 minuta pričamo o tome kako je nalaz procurio. A da pričamo to smo završili tu taj dio priče. Od 25 minuta gdje je to dijete bilo prije nego što je došlo kod Ksenije Kale. A možete li to pojasniti? Možete li napojasniti ti 25 minuta? Znate li vi? Ja ne mogu, a oni to nisu ispitivali. Gospodin je rekao da su oni ispitivali nadzor svih liječnika koji su sudjelovali u zdravstvenoj skrbi Gabriela. Točno. Nije točno. Točno. Nema točno. 25 minuta. Stručno mišljenje se formira. Nedostaje Hrvatska liječnička komora ima ovlast razgovarati sa nadziranim liječnicima i dobiti na uvid medicinsku dokumentaciju. Iz ta dva podatka i tog zbroja podataka se formira stručno mišljenje. Hrvatska liječnička komora nema ovlasti razgovarati niti sa roditeljima, niti sa ostalim zdravstvenim radnicima koji su uključeni u proces. Jednostavno nemamo ovlasti, to imaju druge institucije. Dakle, Hrvatska liječnička komora prema dokumentaciji i prema iskazima, potpisanim iskazima svih nadziranih liječnika je formirano ovo mišljenje. Dajte, i mi stojimo iza njega, dajte mi razmjereno, objektivno i stručno utemeljeno. Ja bih vas zamolio, razjasnite mi o kojih je to 25 minuta riječ. To je dakle 25 minuta prije nego je doktorica Kaleb. Od 8.30 do 8.55. Nakon što medicinska sestra nije omogućila pacijentu da uđe kod odabranog pedijatra, dobro, do trenutka kada je taj dječak sa ocem došao kod Ksenije Kaleb. Gdje je bio on, gospodine Luetić? Jeste li to ispitivali? Prvo, znate ne mogu komentirati detalje iz mišljenja. Ali znate, to nije detalje iz mišljenja, ga nema. Navodi i sestru, znači prvo sam rekao, mi smijemo nadzirati samo liječnike. Dakle, sa sestrom nemam ovlast razgovarati. Nisam govorio o tom, nemam ovlast razgovarati. Sestre. Gdje je bio poslije sestre? Ako mi nemamo ovlast razgovarati niti sa ocem preminulog dječaka da pitamo gdje je bio. Mi možemo formirati mišljenje na onome što je dano u iskazu, dobro, i što je u dokumentaciji.
Evo ovako, doktorice Balint, doktore Jurkoviću, naime, u stručnom nalazu povjerenstva navodi se da doktorica Kaleb nije provela intubaciju, da nije dala masku za disanje s kisikom, da nije dala antibiotik širokog spektra. Zamjeraju se da do dolaska hitne helikopterske službe nije ostala sa svojim kolegama u hitnoj pomoći i njima pomagala u zbrinjavanju malog Gabriela. Je li to upiranje prstom u nekoga i govorenje da je zapravo netko kriv ili se tu radi o nečem drugom? Zanima me kako vi kao liječnici doživljavate ovaj stručni nalaz povjerenstva Hrvatske liječničke komore? Pa ja bih rekla da mi svi imamo svoje licence, svoje kompetencije, svoje specijalizacije. Okvir po kojima radimo. Ono što nemamo, to sam vam već napomenula, to su stručne smjernice. Točan postupnik. Kada, kome, što, na koji način pružamo. Koju opremu imamo u svojim ordinacijama, što možemo imati, što bi trebali imati, a što nemamo. Zar ne postoje neki pravilnici, protokoli? Konkretno, postoji, no međutim u pravilnicima nije navedeno izričito da liječnici primarne zdravstvene zaštite, ja govorim i obiteljske medicine, u svom radu trebaju se služiti antibioticima koji se mogu dati putem, ajmo reći parenteralnim putem, putem injekcije. Naime, na nekim lijekovima striktno piše dozvoljena uporaba isključivo u sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti, odnosno u stacionarnim uvjetima. Ukoliko to tako piše, onda znači da mi imamo znanja, ali ne dovoljno kompetencija da to možemo, a nismo ni obavezni takvu opremu imati u svojim ordinacijama. Mi u svojim ordinacijama moramo imati ono što nam piše našem pravilniku i našim normativima. Nije zadano koliko trebamo raditi. Dozvolite mi da reknem još jednu stvar. Upravo zbog ove devastacije sustava. Opet napominjem, zdravstvena politika nas je sve skupa dovela u ovakvu situaciju. Da nema dovoljno osoblja da pruži kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Preopterećenost nas dovodi do toga da mi činimo, možemo činiti stručne greške. Nažalost, ovo ako se dokaže, stručna greška koja je kobno završila i mi moramo činiti sve da se takve stvari nikada više ne dogode. Postoji pravilnik, ali u tim pravilnicima ovo što ste vi naveli nije kompetentno. Također postoji kompetencije i pravilnici. Što sve mora raditi liječnik u hitnoj medicinskoj pomoći, što sve radi liječnik u bolničkom sustavu, što sve radi liječnik u bilo kojim sustavima. Svak točno zna tko što radi, koje su njegove nadležnosti, koje su njegove kompetencije. Oprostite još nešto. Zaključit ću. Zanima me samo, da li je među članovima stručnog nadzora Ministarstva zdravlja bio bilo koji primarni pedijatar. Oprostite, nije. Ali primarna pedijatrija i pedijatrija u bolničkim uvjetima nije ista. Pitala sam u Ministarstva zdravlja. Tako je. Da li je bilo? Ne znam da li je bilo. To je ono što zamjeram ukoliko nitko od primarnih pedijatara nije bio u stručnom nadzoru. Nije bio, tu ste u pravu. Ja sam od ministra danas dobio nalaz. Što se tiče Hrvatske liječničke komore i njihovog nalaza. Po članku 4 pravilnika o stručnom nadzoru koje je donijela Skupština Hrvatske liječničke komore, većina članova te komisije mora biti iste specijalizacije kao i nadzirani liječnik. Doktorica Ksenija Kaleb je specijalist pedijatar. Gospodine Lujetić, koliko je bilo pedijatara u toj peteročlanoj komisiji? Evo, sad ću objasniti. Kako je zapravo bilo sa formiranja te... Bila su samo dva stručne spine. Bila su samo dva, ali joj jedan. Stručna komisija liječničke komore, odmah po saznanju za ovaj događaj, formirala komisiju. Radi se o mješovitoj komisiji jer smo dobili prve informacije da se radi o liječnicima koji su sudjelovali u zbrinjavanju, pedijatrima i liječnicima iz hitne medicine. I komisija je formirana na način da je jednak broj pedijatara i članova koji su specijalisti hitne medicine, jer samo na taj način komisija može dobiti adekvatan uvid u cjeloviti događaj. Da se išlo sa dvije različite komisije, one ne bi imale pravo na uvid jedna od drugih mišljenja, ne bi imale pravo na uvid i taj događaj bi se promatrao necjelovito. To vam isto kao da dođete pravna tumačenja. Ono što sam htio reći, to vam isto kao da idete na, recimo, uzet ćemo za primjer sud. Treba vam suditi tri suca kaznenog suda, vi dođete na sud kad ono dva suca kaznenog suda i jedan zemljišnoknjižni. I sad vam oni sude. To vam isto što stoji... Htio bih da se u ovom trenutku malo vratimo na pitanje doktora Jurkoviću o opremljenosti ordinacija
što pedijatrijskih, što opće medicine. Trebaju li dakle te ordinacije u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, u domovima zdravlja, bez obzira jesu li one domske ordinacije ili su ordinacije koncesionara, biti opremljene primjerice za intubiranje, trebaju li imati boce s kisikom, boce s infuzijom, antibiotike širokog spektra, defibrilatore. Ako to nemaju, zašto nemaju i tko je kriv? Propisuje li neki naš pravilnik ili zakon tako što? Da, da. Prije svega, teško je komentirati pojedinačni slučaj. Prije sam se ja danas čuo i sa ravnateljem Doma zdravlja, kolegom Štimcom, i čuo sam se sa kolegicom Kaleb. Dakle, u razgovoru sa kolegicom Kaleb ja sam uistinu dobio dojam da je kolegica vrlo savjesno postupila. Međutim, kako bi svako od nas kao liječnik postupio u datom trenutku? Dakle, to je pitanje prosudbe u tom trenutku. No, ne treba zaboraviti da taj proces nije počeo taj dan. Dakle, to je jutro, taj proces je trajao 3-4 dana. Dakle, treba taj proces liječenja tog dječaka gledati u kontinuitetu i gledati ga sa svih aspekata. S druge strane, treba, ako govorimo o individualnoj odgovornosti, dakle, tu trebamo prosuditi dakle, da su liječnici vrlo opterećeni, da vi danas ako imate 50-60 pacijenata, a ovo je vrijeme gripe, da vi riješite 50 pacijenata ili 60 dnevno, a onaj jedan, nažalost, njegova klinička slika krene atipično. Prema tome i dogodi se i takav, nažalost, neželjeni ishod. Vraćam se na ovo vaše pitanje. Što se tiče opremljenosti, tu možemo razgovarati o dva aspekta. Ako gledamo opremljenost doma zdravlja i Zavoda za hitnu medicinu, dakle, hitne medicinske službe, treba napomenuti da su oni pod jednim krovom. Dakle, ovdje treba razgovarati u smjeru funkcionalne integracije. Dakle, bez obzira što mi imamo tu dvije ustanove, te dvije ustanove trebaju pružati integralnu zdravstvenu zaštitu. Dakle, potpuno je nebitno da li je sada respirator u Zavodu za hitnu medicinu ili respirator u ordinaciji, u jednoj pedijatrijskoj ordinaciji. Antibiotik vamo, antibiotik dakle, tamo. I... Dakle, ne, bio je respirator, bio je set za intubaciju. Bio u hitu. Defibrilator, pardon. Defibrilator, sve za intubaciju. Nije bio u ordinaciji liječnici. Da, ali se, ako se ne varam, u vašem nalazu se zamjera. Zato je išao na hitu. Bio je u hitu. Da je imala uvjete u svojoj ordinaciji, onda se ne bi uopće pričalo o njenoj greški. Ali imate sad situaciju da je hitna medicina u istoj zgradi. Ali ne surađuju. Ona ne smije posuditi nešto iz te ordinacije primjeriti. Ne smije, jer nemaju nikakav ugovor. Mi smo zato i da sad da se inicira to. Ali ja postavljam ovdje pitanje, evo i doktorice Balint, uključite se i vi, doktore Luetiću i vi. Tko je zapravo onda u ovoj našoj državi, u ovom našem zdravstvenom sustavu kriv zašto te ordinacije u domovima zdravlja nemaju te uređaje koje ste vi spomenuli u tom stručnom nalazu? Zapravo se doktorici Kaleb zamjera da nije odradila neke postupke, ali nije mogla odraditi postupak sa stetoskopom i 10 prstiju. Ne mogu reći da se išta zamjera kolegici, jer to iznosi zapravo njezin odvjetnik. Mi smo formirali mišljenje, ali ću vam reći način. Mislite da je cijela javnost griješila što se digla na noge? Pravo pitanje su danas tražili građani Metkovića i danas večeras u svojim priopćenju. A to je pitanje da im odgovori i ravnatelj Doma zdravlja i župan njihove županije, a po potrebi i inspekcija ministarstva zdravstva koja je bila dolja. Jesu li u Metkoviću zadovoljeni svi uvjeti prema pravilniku? Je li ordinacija kako pedijatrijska, tako i ostale ordinacije, jesu li opremljene prema pravilniku? Imaju li bocu s kisikom? Imaju li infuzije? Imaju li defibrilator? Imaju li lijekove? I konkretno, jedan plastičan primjer, ako se sutra, ne daj Bože, nekom desi u Metkoviću dijagnoza sepse, je li on mora putovati 100 km da dobije prvu dozu antibiotika? Pa upravo to hoću kazati. Dakle, mali Gabriel je tek tog dana, kad je prebačen u Split, negdje iza 11 sati dobio prvu dozu antibiotika. Pa zar nije strašno da mi 100 km u krugu oko Metkovića nemamo antibiotik širokog spektra? Ali drugo, to se možda učiniti. Recite, doktore Jurić. Ali imamo ovako, imamo tu situaciju. Dakle, ja opet ponavljam, za hitna medicina i pedijatrijska ordinacija su u istoj zgradi. Dakle, tu imate 10 metara zračne linije. Prema tome, sva ta oprema je bila u toj zgradi. Da li ona bila u domu zdravlja, je li bila u Zavodu za hitnu medicinu? Ima li antibiotika u jednoj od te dvije ustanove? To u našem sustavu treba biti... Ne, nije bila antibiotika. Nije bila antibiotika. Zašto je građani Metkovića? Ali oni su napisali da je terete zašto što nije dala antibiotik svojim djelama. Da, to sam ja i da bi razlijem. Zašto nema ampuliranog lijeka u ordinaciji? Evo, pa to vas pitam, recite. Pravilniku piše. Zašto jasno piše? Ampulirani lijek, a to su ampule za primljenu putem injekcije, da moraju biti u ordinaciji sukladno djelatnosti koja se obavlja. Najčešće propisivani lijek u pedijatrijskim ordinacijama je antibiotik.
Tko je odgovoran zašto nema antibiotika u ordinaciji? Pa recite ordinaciji? Mi, tko je odgovoran? Evo smo građani Metkovića, tražu odgovoran. Vrlo kratko, želimo uključiti doktoricu Balint. Doktorica Kaleb, u ovom nalazu tereti se da nije dala taj antibiotik koji niti dom zdravlja nema. Taj antibiotik za koji oni nju terete i ovako bold and underline, znači pojačavaju. Da, to smo utvrdili već, da. Je li, da je stručno pogriješila jer nije dala antibiotik koji se u tom trenutku nalazi u Splitu u bolnici. To piše njihovo stručno mišljenje. Dajte, doktorice Balint, definira da je to dodatni problem. Ordinaciji biti. Imate tu dodatni problem. Dakle, što se tiče Metkovića, da. Dakle, moramo uzeti poziciju, zemljopisnu poziciju Metkovića. Dakle, najbliža bolnica je 100 km je Dubrovnik, 130 km je Split. I sad, kad govorimo o tome, dakle, da li građani Metkovića trebaju višu razinu zdravstvene zaštite? Sasvim sigurno trebaju. I sad, mi smo 2011. godine bio potpisan ugovor za objedinjeni hitni vanbolnički prijem koji se trebao graditi u Metkoviću. U Metkoviću. Dakle, ja sam ponio sam te papire, slučajno danas sam došao do njih, sjetio sam se toga. Dakle, što se dogodilo? Dakle, 2011. godine se potpisuje ugovor između Ministarstva zdravstva, Doma zdravlja, Županije, dakle, da se gradi objedinjeni hitni vanbolnički prijem. 2012. dolazi do promjene zdravstvene administracije, potpisuje se aneks ugovora, a 2013. na zahtjev ravnatelja Doma zdravlja da se dodijeli specijalizacije iz hitne medicine, se taj projekt stornira. Zašto se stornira? E, to je sad ključno pitanje. Ispričavam se, možda će se sad vama učiniti da se pridlačim zbog te ampule antibiotika širokog spektra. Doktorice Balint, imate uvid cijelu hrvatsku primarnu zdravstvenu zaštitu. Gdje to sve još u Hrvatskoj postoje, ajmo tako kazati, crne teritorijalne rupe gdje nema tako bitnog antibiotika? Kako tumačite da u krugu 100 km oko Metkovića nema toga? A gdje ne postoje? I zašto postoje? Nema? Zašto nema? Da li su, samo malo, ovdje. Primarna zdravstvena zaštite, dom zdravlja, su svi zdravstveni djelatnici koji na razini županije pružaju primarnu zdravstvenu zaštitu. Pustite sad dom zdravlja. Postoje standardi, postoje pravilnik o minimalnim tehničkim uvjetima, prostoru i opreme. U tom piše da nije nužno za djelatnost da imamo u svojim ordinacijama antibiotik širokog spektra koji se daje intravenoznim putem i na kojem striktno piše isključivo je davanje u bolničkim uvjetima. Tako, prema tako tome je. Nemamo. Šta je nama bitno? Ajmo, molim vas... A oralnim putem? Ajmo mi... Postoje antibiotici koji se daju u bolnici, a postoje antibiotici koji se daju na penicilin primarne, se može dati penicilin. Antibiotik imamo. To možemo davati u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Ali moramo znati još nešto. Ajmo mi vratiti loptu i reći hrvatskim građanima... Ne, kontinuirano svoju klijenticu. To ne. Ja vas lijepo... Zaključite, doktorice, ali samo nastavite. Ja bih molila ovako, da mi svojim građanima pošaljemo poruku. Zdravstvena administracija, politika, treba urediti ovaj sustav. Ovo su, nažalost, događaji koji su se dogodili zbog propusta koji se desetljećima događaju u sustavu. Pitanje je neće li se to dogoditi i meni sutra zbog opterećenosti. Molim građane, kao što su danas postupili građani Metkovića, da ustraju u svojim zahtjevima. Točno se zna što koja ordinacija treba imati da bi mogla temeljem kliničkog pregleda, ne možete više u današnjim uvjetima samo sa svojih 10 prstiju donijeti pravo vremenu pravu dijagnozu. Treba vam još nešto opipljivo. Ja ću vam reći vrlo jednostavan primjer. Došla mi u petak majka sa dvoje djece. To je bio peti dan njihove bolesti visokom temperaturom. Ja sam ih pregledala od glave do pete. U tom trenutku majka meni mjeruje. Djeca su bila stabilna. Mi smo se dogovorili da je to gripa. Majka je pričekala ponedjeljak. Ona je opet došla skrušano, moli doktorica, ali oni opet imaju temperaturu. Da sam ja imala point of care uređaje, to su vam mali uređaji u ordinacijama širom Europe. Iz kapi prsta, to je jedan mali uređaj, analizator. Iz kapi prsta na jednu malu trakicu ja pogledam takozvani CRP. Znači jedan parametar koji će mi znati prema kojem ću ja razlučiti radi li se o virusnoj ili eventualno naznaci bakterijske infekcije. Jer je klinička slika vrlo slična. Ona se promijeni u 2 sata ili u 3 sata i 4 sata. Komora biokemičara je stopirala i rekla to primarna zdravstvena zaštita ne može imati. Zašto Evropa može? Mi ne možemo. Ali molim ako se ne vrlo, Hrvatska liječnička komora još 2016. godine Absolutno. Upozoravala da u ordinacije moraju ući ti mini analizatori. To će biti sad na sastavu. Koliko to košta? Koliko košta taj jedan aparatić? Ma,
da opće, gledajte, nije vrijedno spomena. Komora biokemičara se buni, ne žele da im otmete posao ili u čem je problem? Ne znamo, nije nam jasno. Gospodine liječniče, da se u ovom trenutku radi u svojim ordinacijama, kvalitetno i profesionalno odrađuje svoj posao. Stotine liječnika u hitnim službama u ovom trenutku. Znači, isto tako i u malim sredinama, i u ruralnim područjima, i na otocima se obavlja medicina. Medicina danas, 2019. ne može biti ista kao medicina 1970. ili 60. Danas raditi bez laboratorijske dijagnostike, bez rengena. Danas mi možemo rengen snimati na jednom mjestu u Metkoviću, očitavati u Zagrebu. Da, ja dakle, imamo i telemedicinu. Komora još 2016. Još 2016. predložila Ministarstvo zdravstva da se promijeni pravilnik i da se taj ti uređaji zapravo mogu staviti i u primarne obiteljske ordinacije i u pedijatrijske standardni i sve druge. Normativi, smjernice. Ne mogu shvatiti zašto se to događa. Zašto to mogu preciznije i pravovremenije postaviti dijagnozu i odmah započeti liječenje. I puno šira dijagnostika bi trebala biti, pogotovo na području Doline Neretve, gdje gravitira veliki broj ljudi i gdje nemamo u blizini bolnicu. Mm-hmm. Ali ono što je problematično u ovome slučaju, to pitajte građane Metkovića koji su jasno i glasno rekli što treba. Oni misle da se u ovome slučaju nekoga štiti. Nije normalno od liječnika da se krivica prenese na jednoga, a da dvoje ostanu u zraku, da oni su možda nešto mogli, nisu htjeli. Zato što nedostaje 25 minuta njihovog ispitivanja. Izvolite mi jedan komentar, molim vas. Prije svega, doktorica Ksenija Kaleb, kao građanin Republike Hrvatske i Evropske unije, traži od komore da provede novi nadzor. Neka ga provede, ali neka ga provede sukladno pravilniku, sukladno onome što piše, kako komisija treba biti sastavljena. Tko bi napravio sastavljena? Taj nadzor? Gospodin Luetić potpisuje naloge i on je potpisao i ovaj nalog. Da. On je potpisao da budu dva pedijatra umjesto tri u toj komisiji, pa može dati i novi nalog. Dozvolite samo još jedan detalj. Ja inače ništa ne znam o medicini, ali vezano za ovo što je gospodin Luetić rekao za zdravstvenu skrb. Ja sam prije 40 godina trebao biti rođen u Metkoviću. Na nesreću nekih ipak sam rođen, ali ne u Metkoviću, nego u 47 km dalekoj bolnici. Gabriel nije imao tu sreću. Nešto je krenulo po zlu, hitna je vozila moju majku 47 km daleku bolnicu. Koja je to bolnica? To je u Mostaru. To je bolnica u Mostaru koji je u tadašnjoj državi. Da. Znate što se promijenilo u tih 40 godina u zdravstvenom sustavu u Dolini Neretve? Samo granica. Znači, nemamo više 47 km, sad imamo 100 km do Dubrovnika. Moramo izaći, zamislite da vas vodi hitna, morate izaći iz Evropske unije, proći kroz drugu državu, opet ući u Evropsku uniju, ići onom vijugavom cestom na kojoj, pazite, odroni padaju, neki dan je neko stradao. Jesna. Razumijete, ništa se, gospodine Luetići i cijenjene gospođe i cjelokupna hrvatska javnost nije promijenilo u zdravstvenom sustavu Doline Neretve. Za županiju Dubrovačko-Neretvansku koja je po zakonu odgovorna za organizaciju zdravstvene zaštite na svom području. Koje su mjere donijeli da bi poboljšali dostupnost zdravstvene zaštite? Očigledno da će morati otvoriti na ta pitanja. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog postavili smo vam pitanje, je li u slučaju smrti malog Gabriela iz Metkovića zakazao zdravstveni sustav ili je riječ samo o osobnoj odgovornosti zdravstvenih djelatnika? Pa čujmo neke od vaših komentara. U slučaju ne samo Metkovića, nego Doline Neretve zakazali su svi sustavi, pa tako i zdravstveni. Možete li zamisliti, 2019. je godina, a najbliža bolnica nam je 140 km udaljeni Split. Dubrovnik je samo cestovno bliži, ali je vremenski mnogo dalji. Možete biti najbolji pjesnik na svijetu, ali ako nemate olovku, ne možete ništa zapisati. Na našu žalost, mi Neretvani živimo u slijepom crijevu, lijepe nam naše. Max Kosjek, u ovom slučaju je bilo i osobne pogreške liječnika, kao i slabosti u sustavu. Zbog toga treba hitno ići u promjenu zakona o hitnoj službi, napraviti integraciju s domovima zdravlja i bolnicama, čime će se podići kvaliteta, a smanjiti rizik za propuste. Dragica Grubiša, zdravstvo je u rasulu, u mračna vremena je bilo više hitnih pomoći i u malim mjestima, a sada se trebaš razboljeti u glavnom gradu. Dubravko Pokrovac, zar je važno tko je zakazao? Djeteta više nema, a Metković nije usamljen u lošoj pokrivenosti i dostupnosti liječničke skrbi. Vikend ne postoji u liječenju pacijenata.
Toni Grossi, koliko će još ljudi stradati dok se u dolini Neretve ne otvori bolnica? Uvijek je kriv sustav kada se učestalo pojavljuju ovakvi i slični propusti. Lokalni čelnici moraju se dogovoriti i osigurati stanovnicima doline temeljno ljudsko pravo. Toni Bekavac, sustav curi na sve strane. Bilo je pitanje vremena kada će se ovo dogoditi, jer nijedna vlada nije imala hrabrosti provesti temeljitu reformu zdravstva. I to je bio naš posljednji večerašnji komentar. Gospodine Luetiću, evo ga. Dakle, stručni nazor je obavljen. Zaključeno je to izvješće koje je iscurilo u javnost. Što je sada sljedeći korak? Pretpostavljam, konačno utvrđivanje odgovornosti. Zapravo, tko će sad utvrđivati tu odgovornost i kakvu će ulogu zapravo ovaj stručni nalaz imati u utvrđivanju te konačne odgovornosti? Je li on tu sad svojevrsno sveto pismo ili? Ne, znači ovo je stručno mišljenje koje je donijela komisija na temelju učinjenog nadzora. Na temelju tog stručnog mišljenja nadležno tijelo komore, to je Povjerenstvo za stručna pitanja i stručni nadzor, procjenjivaće postoje li elementi opravdanosti pokretanja disciplinskog postupka. I to je to. Znači, ono o čemu govori odvjetnik da se radi o krivnji, da je u mišljenju formirana i presuda na neki način, to jednostavno nije točno. Nemojte izvrtati moje riječi. Dakle, radi se o tome da će nadležno tijelo komore procjenjivati dalje postupak. Šteta jer fali 25 minuta u tom vašem nalazu. I komora nije istražno tijelo da može provoditi Evo, gospodine Volariću, mogu li vas još jednom... Jako dobro znate da vam fali 25 minuta u ispitivanju. Dajte, gospodine Volarić, evo pri kraju svoje emisije. Potencirate tih 25 minuta. Da. Uistinu me zanima. Vi sigurno tako znate što se dogodilo. Jel možete kazati? Ali što se dogodilo? Iskaz roditelja je bio koji je rekao što se dogodilo. Pa zna se gdje je bio. Ali to oni ne utvrđuju. Oni nisu pitali liječnicu kod koje je on bio. Ni jednu jedinu riječ niste pitali. Dakle, nije istina da ste provodili nadzor nad svim liječnicima. Preskočili ste 25 minuta ključnih za život tog dječaka, niste ih ispitali. Ministarstvo je meni danas dostavilo njihov nalaz. Oni su ispitali. Oni znaju gdje je bio i oni znaju što se dogodilo. Nažalost, to vaše stručno mišljenje trebate vi ga ukinite ili će ga ukinuti institucije Republike Hrvatske i Europske unije. A ja ću, koliko god to vama smetalo, nastaviti govoriti, vi me nećete ušutkati, vjerujte mi. Niti nam je to cilj, niti interes ušutkati odvjetnika. Komora se ne bavi time, komora ima svoje javne ovlasti i temeljem njih je proveden nadzor. Ako vi imate saznanja o tih 20 minuta, podijelite ovdje. Ono što ste sada rekli, ali na osnovu čega ono su izabrani sada, ljudi koji vrše nadzor? Ono što ste sada rekli je 20 minuta, da je to ključnih minuta za život malog Gabriela. Ja mislim da je to dosta teška izjava, jer onda vi kao pravnik očito znate u kojem trenutku je došlo do ireverzibilnog tijeka. Ja znam da je nakon tih 25 minuta ono što ću ja još jednom ponoviti. Modar kod Ksenije Kaleb. To je rekao njegov otac. To ja znam. Ja nisam doista nema ovlast provođenja istrage, izvida i onih radnji koji imaju nadležne institucije. Mi ne možemo razgovarati i pitati za svjedoke. Kako ćete ja liječnik biti zadovoljan? Ravnatelj u sustavu je biti za svoje pacijente tu ako se događaju ovakve stvari. Nijedan pacijent ne može biti zadovoljan ako mu ovo prolazi njegov liječnik u ovome sustavu. Državno odvjetništvo je preuzelo slučaj. Imate li spoznaje? Ne, zanima me, je li preuzelo? Bilo je govora da će preuzeti. Niko vas nije kontaktirao vašu klijenticu? Ne, apsolutno ne. Iako ona, vidite, već slijedom objave nalaza, odnosno rezultata nalaza na njihovoj stranici, već kriva. Jel? O tome ja govorim. O tome vam ja govorim. Vi tvrdite, gospođo Karačić, gdje su njezina ljudska prava? Ovo je tekst koji potpisuje novinarka. Da, to je što ste vi objavili. Gospođo Karačić, vi kažete, zaboravimo te stručne nadzore, zaboravimo Hrvatsku liječničku komoru i ta povjerenstva. Istinu treba utvrditi sud i DORH. Obavezno. Zato postoje sudski vještaci. To je lijepo sudac Marin Mrčela objasnio u svome radu, da se treba utvrditi preko suda odgovornost sa sudskim vještacima, da se vidi isto tako nema razlike ili neko namjerno nesavjesni liječenje postupio ili je jednostavno napravio neku pogrešku u radu, što se može dogoditi svakome. Balint, doktore Jurkoviću, svako po pola minute, što su naučene lekcije iz ovoga strašnog slučaja? Izgubili smo jedan mladi život. Prvo, sustav je zakazao, ja to moram reći. Sustav treba donijeti standarde i normative da se zna ko, što, gdje, kada radi. Toga u ovom trenutku nema, zato su preopterećeni profesionalci. Mislim da se to mora promijeniti. Oprostite, političari moraju shvatiti da ne trebaju graditi kuće, znači zdravstvene stanice u kojima neće imati tko raditi. Ali ako ovako nastavimo, kao što rekla gospođa Karačić, neće nas... Hvala, doktorice Balint. Zaključak? Zbog specifične
zemljopisne dislokacije Metkovića. Dakle, treba nastaviti započete projekte. To je prije svega dignuti razinu zdravstvene zaštite građana Metkovića, jer to zaslužuju na višu razinu. Pod broj 1, izgraditi započeti objedini hitni van bolnički prijem, dnevnu bolnicu u prvom koraku, a onda razmisliti i o višoj razini zdravstvene zaštite. I na kraju ću samo iznijeti jedan zastrašujući podatak. Naime, hrvatski prosjek je 2381 dijete do 14 godina na jednog pedijatra. Najgore stoji Krapinsko-zagorska županija s čak 4986 djece na jednog pedijatra u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Otvorit ćemo i tu temu zapravo o pravednosti sustava. Hvala vam što ste bili gosti večerašnjeg Otvorenog. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i laku noć.